Sve je počelo u maloj garaži koja je prodavala moment ključeve. Danas naš asortiman sadrži više od 10.000 artikala koji se uglavnom koriste u automobilskom, trgovačkom i industrijskom sektoru. U međuvremenu smo napustili garažu kako bismo stvorili više skladišnog prostora. Zahvaljujući najsuvremenijoj tehničkoj podršci, dobro smo pripremljeni za godine koje dolaze. Bilo da je riječ o našem vakumskom sustavu za istovar, registraciji robe pomoću internetske tehnologije ili procesu puštanja u rad u robotiziranom autostoru. Štitimo zdravlje naših suradnika. Čovjek i stroj ovdje surađuju u harmoniji i važan nam je savjestan pristup očuvanju okoliša. Njegujemo dobar odnos s kupcima, dobavljačima i zaposlenicima. Naš je moto Fair Play. BGS Tehnika. Kvalitete i servis već više od 50 godina.